iznenadio. Žao mi je što je sa srži problema, on skrenut na neku drugu stranu. Srž problema je još uvijek neimenovanje ravnatelja VSO-a. Dakle, ja ću vas podsjetiti kao predsjednik nadležnog odbora da je točno da je ministar Banožić poslao prijedlog predsjedniku Milanoviću za ravnatelja VSO-a, ali isto tako ono što možda upravo zbog te kakofonije je ostalo neprimjećeno, da je ured predsjednika, mislim, 10. veljače odgovorio da je to njima neprihvatljivo i da će razmatrati sve prijedloge nakon što se obave konzultacije između predsjednika i premijera. Dakle, s te strane je predsjednik Milanović u pravu. Dakle, on je normalno odgovorio da mu taj prijedlog nije prihvatljiv. I žao mi je što je zapravo to ostalo onako malo nezabilježeno u javnoj sferi. A ko je krivo? Ne bih znao reći. Dakle, mi sigurno nismo... Pa možda i... Dobro, ne, nećemo biti agresivni, Sabina. Dakle, pa, vrlo jednostavno, dakle... Pa trebamo se ugledati u najboljeg među nama. Pa nemojte se ugledati, dakle, način komunikacije, dakle, ovisi o svakom pojedincu. Dakle, mi se možemo složiti s tim, ali se ne moramo složiti s tim. Dobro, neko se vrano da dođe. To nije u redu. Dakle, novinar Hrvatskoj može doći bilo gdje i može postaviti bilo kakva pitanja. Dakle, tu sam ja vrlo jasan. Da li se ti slagao ili ne slagao s uređivačkom politikom bilo kog medija, dakle, moraš odgovarati na pitanje. Zato se plaćam. Kada bi mogli uopće dobiti ravnatelja? Ne znam, ja ne mogu odgovoriti, definitivno. Znamo koja je naša nadležnost, znam koja je moja nadležnost, ali ja tek postupam u drugoj fazi. Dakle, kada dobijem, dakle, to je vrlo jednostavno, vi dobijete jedan papir koji se potpisuju predsjednik i premijer. Znači, gdje onda se radi takozvano saslušavanje pred saborskim odborom kandidata. Dakle, mi do te faze još nismo došli. Dakle, još smo do faze A, da je Banočić predložio predsjedniku Republike kandidata, da je on odgovorio da je to neprihvatljivo. Dakle, to smo bili još u veljači. Nakon toga je šutnja i muk, generalno. Znači, ja ponavljam još jednom što mi svi znamo, dakle, da do rješenja neće doći toliko dugo dok se u principu i Plenković i Milanović ne dogovore o kandidatu. To je činjenica. Dobro, to je činjenica. Dakle, upućen... Pa, kakva stoji sad situacija, ne znam, ne vjerujem. Oni ne vjerujem. Koji se razumiju u te vojne stvari, da. Ljudi i tako dalje, tvrde da je gospodin Valenić čovjek besprijekorne vojne karijere. Ja, u čemu je problem predsjedniku sa gospodinom Valenićem? Ali ja nemam s tim problem, to morate pitati predsjednika. Ja stvarno s tim nemam problem. Pokušali su jučer, ali predsjednik nije dao suvisao. Ne znam. Dakle, mi čekamo, mi smo u druge faze. Dakle, postupak i procedura je nešto drugo. Dakle, još jednom ponavljam. Imate li vi problem s gospodinom Valenićem? Ja nemam nikakav problem. Ali bi kažem, kao ovisi, dakle, prvo da mi o tome počnemo razgovarati. Dakle, ponavljam, trebalo bi doći zajedno su potpisani prijedlog i predsjednika i premijera. Dakle, ja ne želim donositi sutra nekoj osobi o kojoj uopće još nije usaglašena. Vrlo jednostavno. Da, dakle, ali imate li vi kao šef odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost primjedbu na tu kandidaturu? Osobno ne mogu razgovarati, ponavljam, o kandidatu koji nije usaglašen, zato jer ne želimo uvlačiti neku osobu u neku priču koja nije usaglašena. Sjetite što se dogodilo s Vrhovnim sudom. Isto tako. Bio je predložen jedan kandidat, pa je onda počela medijska hajka ili bilo kakva javna hajka o njemu, na kraju nije bio kandidat. Dakle, o tome razgovaramo tek u fazi kada dođe do usaglašavanja i kada vidimo koji je kandidat. Mislim, nemam šta dodati, niti oduzeti o tome. Ne mogu razgovarati. Pa gledajte, znate zašto je grožena nacionalna sigurnost? Zato jer VSO-a nema zamjenika. Vrlo jednostavno. Dakle, zamjenik nije izabran. Dakle, to tijelo za par dana neće uopće biti funkcionalno. Znači, samim time nacionalna sigurnost ugrožena, jer je VSO-a jedna od najvažnijih sastavnica nacionalne sigurnosti. Dakle, koje čine savjet, vijeće, SOA, VSO-a. Dakle, ona je sastavnica. Dakle, te probleme treba definitivno riješiti. Ali može na VD-u funkcionirati? A ko će imenovati VD-a? Kako ćemo imenovati VD-a? Po kojoj zakonskoj osnovi ćemo imenovati VD-a? Iščitao sam zakon, ne vidim mogućnost u tome. Dobro, ali danas se sastoji ta koordinacija? Ne, danas se sastoji, reći ću, savjetodavno tijelo ću nazvati da bude to lakše, dakle koje čini savjetnik predsjednika Lozančić, koji čini osoba iz vlade zadužena za sigurnost, to vam je Medved, i koji čine ravnatelj SOA-e koji još postoji, ravnatelj SOA-e koji postoji, i Franičko je ravnatelj Ureda vijeća za nacionalnu sigurnost. Možda oni iznjedre neki prijedlog, ali to ćemo vidjeti. Dakle, nisam član tog tijela, ne znam. Hvala.